gaje nade da mogu do dvostruke titule ove sezone. Naravno, u prvenstvu je veliki troboj sa Rijekom i Dinamom. S druge strane, u kupu, znamo svi i volimo reći da je kup specifično natjecanje, svaka utakmica je priča za sebe i sigurno da su se pouke izvukle nakon utakmice koja je odigrana prije svega par dana u Varaždinu. S druge strane, Varaždinci su pokazali zube velikima ove sezone u više navrata. Nije bilo jednostavno ni Hajduku, ni Dinamu, ni Rijeci protiv varaždinskog sastava koji tabori čak u donjem dijelu poretka Supersport HNL-a. Međutim, nitko Varaždince ne uzima bez imalo respekta, pa tako ni Hajduk u ovome dvoboju. Međutim, treba istaknuti da ipak splitski sastav ovdje preuzima ulogu favorita. Biće ovo treći njihov, odnosno četvrti njihov međusobni okršaj ove sezone. Drugi na Poljudu, onaj prvi je prošao dosta uvjerljivo. Prvenstvena pobjeda je bila Hajduka od 3:1. I u ovim trenucima igrači jedne i druge momčadi izlaze na travnjak predvođeni sucima. Splićani u svojim bijelim dresovima, a Varaždinci u narančastim dresovima, ne igraju u njima često, pa evo prilike da i njih predstave na ovom gostovanju. Bilo je nekih promjena, kao što rekoh ranije, u sastavima jedne i druge momčadi, pa možemo odmah reći što se to dogodilo sa Hajdukom. Tu ima nekoliko zamjena. Pukštasa i Sahitija u odnosu na taj ligaški dvoboj neće biti u prvih 11 kod Mislava Karoglana. Ušli su Mikanović i Dajaku u početnu postavu, a to će značiti da se sigurno seli sa beka u sredinu, odnosno u vezni red. Iz druge strane, kod Varaždina nema pocrvenjelog Dabre, ali reći ćemo i detaljnije o Varaždincima nakon što pogledamo sastav Hajduka. Lučić, Dijalo, Kalik, Livaja, Sigurda, Jaku, Krovinović, Mikanović, Uremović, Šarlija, Brekalo. Ovako će to izgledati otprilike u sastavu trenera Mislava Karoglana. Pravdu će danas dijeliti Igor Pajač iz Svetog Ivana Zeline. Njegovi pomoćnici su iz Zagreba Anto Marić i Dario Kolarević. Četvrti sudac također iz Zagreba Toni Dadić. A u VAR sobi je Ivan Vučković iz Zagreba i Vedran Đurak iz Svetog Ivana Zeline. Što se tiče Varaždina, Nikola Šafarić kreće u svojih 11. Zelenika, Ba, Postoljski, Drožek, Belcar, Šego, Lusavec, Mitrovski, Vukčević, Boršić, Jelenić. Desna strana u potpunosti promijenjena. Mitrovski i Vukčević vratili su se u prvih 11. Nemoj biti samo dio navijačke statistike. Iskoristi priliku, složi svoj listić i odigraj uživo na Supersport HR. Igraj i gledaj Supersport Hrvatski nogometni kup uživo. Sve je spremno za početak četvrtfinala Supersport Hrvatskog nogometnog kupa između Hajduka i Varaždina. Prvi napad na utakmici imaće domaća momčad Marko Livaja, kapetan splitskog sastava, izvešće početni udarac. Čeka se još samo zvižduk sudca Pajača. I počelo nam je četvrtfinale, tražimo drugog putnika u poluzavršnicu. Rekao smo ranije, danas Lokomotiva je slavila minimalno 1:0 protiv Osijeka. Sutra nam još slijede okršaj Rudeša i Rijeke, te Dinama i Gorice. Postoljski glavom šalje loptu naprijed prema Mikeleu Šegi. Mikele Šego dobio je ulogu središnjeg napadača na ovom dvoboju s Hajdukom. S obzirom da je pocrvenio Marko Dabro u prvenstvu protiv splitskog kluba, pa nije na raspolaganju treneru Nikoli Šafariću. U prvenstvenom okršaju odrađivali su žute kartone Mitrovski i Vukčević. Odmah ih je vratio u prvih 11 trener Šafarić. To je značilo da će Škaričić preseliti na klupu. To su nekako te alternacije koje su napravljene. A ovdje ide lopta prema Krovinoviću. I na kraju cijele priče prekršaj u napadu Filipa Krovinovića, koji ovako još nakon zvižduka gurnuo loptu u mrežu. Luka Jelenić završio je na travnjaku.
Još jednom vidjeli smo tu situaciju. Da, bilo je dosta priče kad govorimo o ovim spornim situacijama iz prvenstvenog okršaja, upravo i o pogotku Varaždina. Luka Jelenić i Marko Livaja su bili u jednom duelu na začetku te akcije, za koju su Spličani tražili prekršaj, puštena je bila igra i na kraju je Leon Belcar zabio u tom trenutku za vodstvo Varaždina. Mitrovski vraća natrag do Zelenike. Nekoliko dobrih obrana u tom posljednjem dvoboju imao je Oliver Zelenika. A ovdje će propustiti loptu u aut Leon Dajaku, koji je dobio prednost ispred Emira Sahitija. Ide lopta natrag do Lučića. Brekalo. Hita naprijed Brekalo. Brekalo ulazi u sredinu, na kraju vraćeno do Krovinovića. Krovinović prema Mikanoviću, od kojeg bježi lopta, no vrlo brzo Hajduk krade loptu. Evo sada prilike za ubačaj s desne strane. Odgođeno iz prve, na kraju namješteno na lijevu nogu. Obranio se Varaždin, ali Kalik je uzeo tu loptu. Kalik za Dijala. Dijalo će ubaciti i Varaždinci izbaciti. Jedna neopreznost Krovinovića, koji nije očekivao Belcara da će mu doći iza leđa. Belcar je uzeo loptu. Udvojen Leon Belcar, na kraju iznudio aut. Dva pogotka ove sezone ima Leon Belcar u dresu Varaždina. Oba su bila protiv Hajduka u Varaždinu. Vukčević je to brzo izveo do Mitrovskog. Evo ponovno Vukčević u prilike za ubačaj. Dijalo lijepo, mirno prolazi svog čuvara. Ali Dijalo je htio previše. Dijalo je izgubio loptu. Belcar. Belcar gura loptu u sredinu. I tamo je pao Drožek. Pokazuje mu sudac Pajač da se digne na noge. Otišao je Drožek vrlo brzo na poziciju lijevog krila. Na desnom je igrao prošlu utakmicu Lamine Ba. Vraća natrag do Zelenike. Drožek odmah ostavlja za Boršića. Boršić prema Šegi. Zatvorio je to sigur. Ali Varaždinci vrlo brzo osvajaju loptu. Postonjski, Vukčević. Belcar dobro kombinira sa Lusavcem. Drožek ostavlja petom za Boršića. Boršić šalje loptu u sredinu. Tu je Mikanović, koji je odbio glavom u aut za Varaždin. 5 minuta igre je za nama na Poljudu. Ono što se da primijetiti ovako rano u utakmici je činjenica da se Varaždin nije došao samo braniti, već želi imati loptu u nogama. Brekalo. Dijagonala Brekala. Dajaku je kod lopte. Ispred njega je Lamine Ba. Dajaku. Dajaku, i ovo je bila dobra lopta. No na kraju se oglasio sudac Pajač. Livaja i Jelenić su bili na 5 metara. Još jednom gledamo Leona Dajakua, koji je prošao. Pronašao prostor za prizemni ubačaj prema Marku Livaji. Jelenić. Šego je prihvatio loptu prsima. Na kraju prekršaj, slobodni udarac za Varaždin. Belcar je završio na travnjaku.
Postonjski. Ba, prema njemu ide Kalik. Vratio je Ba to do Zelenike. Drže Varaždinci loptu. Postonjski. Jelenić. Jelenić, duga lopta prema Vukčeviću, koji neće doći do nje. Tu je Šarlija i Šarlija izbacuje u aut. Osma minuta. Vukčević će vratiti loptu u igru rukom i to je brzo izveo. Postonjski predaleko od Belcara. A i ide jedna neprisiljena pogreška s druge strane. Sigur iza leđa Breka Lugura loptu. Niko Kristijan Sigur postigao je svoj prvi enac u dresu Hajduka. Protiv Varaždina je jedan zaista lijep pogodak našeg mladog reprezentativca. Puno je tu prostora sada ostalo igračima Varaždina nakon ove duge lopte na Belcara, pa je Mitrovski tu. Mitrovski poteže. Bezopasan udarac Makedonca Dimitra Mitrovskog, a nama će on ostati statistički upisan kao prvi upućeni udarac prema golu i jedne momčadi na ovom dvoboju u 9. minuti. Uremović, Mikanović, Sigur pritisnut s leđa i na kraju napravljen prekršaj nad Sigurom. Napravio ga je Belcar. Nagazio je tu Belcar Sigura. I ova lopta bježi u aut za Varaždin. Jelenić. Neće dati Postonjskom, već vraća do svog vratara Zelenike. Postonjski glavom prema Mitrovskom. Mitrovski vraća natrag Postonjskom. Tu je Vukčević. I Dijalo je pokupio Mitrovskog. E, odmah sudac Pajač pokazuje prema Igoru Postonjskom da neće biti tu rasprave oko ovog prekršaja. Gledamo to još jednom. Dijalo je pokupio Mitrovskog. Vukčević gura loptu naprijed prema Belcaru, aut za Varaždin. Ide Vukčević izvesti aut. Mitrovski, uspio se Mitrovski ušuljati u 16, Mitrovski u sredinu i ovo je moglo biti opasno. Lopta išla prema Drožđeku. Na kraju da jako čisti. I doći će Kalik do te lopte. Evo prilike možda iz tranzicije za Hajduk. Kalik. Stao je Kalik, pričekao Sigura. I vratili su se Varaždinci u obranu. Ide lopta u aut. A mi gledamo još jednom kako je uspio ovdje Mitrovski ući u 16. Belcar mu je dao loptu i malo je nedostajalo Drožeku da dođe možda i do prilike za udarac.
Livaja. Livaja se okrenuo i licem prema golu. Brekalo. Brekalo. Vratio prema Siguru. Dijalo, pa ponovno Brekalo. Kalik. Kalik pokušava proći kroz obranu Varaždina. Nije uspio. Ali nastavlja se dalje napad Hajduka. Šarlija. Mikanović. Ostaje tu Uremović kao posljednji igrač. Dijalo. Brekalo. Brekalo pokušao petom vratiti prema Krovinoviću. Nije prošlo. Krovinović za Brekala koji je došao između dvije linije. Brekalo odmah traži naprijed Livaju. Nije prošlo to dodavanje Josipa Brekala. Evo mu ponovno lopte. Dijalo. Ponovno Brekalo. Dosta ga traže. U igri su igrači. Krovinović. Lijevo se raširio Dijalo. Dijalo traži prostor za centar šut. Nezgodna lopta u 5 metara i obranio se Varaždin. Četrnesta minuta. Još jedan opasan ubačaj Hajduka. Drugi, treći otprilike u ovoj ranoj fazi susreta. Ali nijedan nije došao na točno odredište. Međutim, eto, to je najbliže što su Splićani za sada došli nekoj konkretnoj prilici. Mikanović izvodi aut prema Šarli, ide lopta. Brekalo, Kalik, pokušaj duplog pasa, nije prošao. I Varaždin sada pokušava složiti kontru. To neće proći, Šego kraj Dijala. Idemo još jednom vidjeti kako je to Ismael Dijalo bacio loptu. Tu je Lamine Ba pustio. Kalik mu je prilazio iza leđa. I onda je loptu pokupio Boršić i očistio. Borbeni Kalik prolazi, daje do Livaje na kraju. Ipak je lopta pobjegla preko granice igrališta Antoniju Kaliku. Da, iz ovog kuta je nemoguće ustanoviti je li punim obujmom prešla ili nije. Ostaje nam vjerovati prvom pomoćnom Anti Mariću. Belcar. Evo nešto više prostora za Varaždince. Belcar na rubu šestesterca. Belcar ostavio za Postojskog. Greda se trese. Odličan udarac Igora Postojskog. Ostaje 0-0. Zagrijao nas je kapetan Varaždina. Krenuli su i zvižduci na Poljudu. Šego je završio na travnjaku. Zaustavljena je igra. Postojski se drži za glavu. Velika, velika prilika za Varaždin. Tu je prije svega bilo neobjašnjivo puno prostora za Belcara koji se prošetao do ruba šesnesterca Hajduka. Ostavio loptu za Postojskog, a Postojski ima odličan udarac. Jedan takav pogodak je već zabio ove sezone protiv Rudeša u prvenstvu. Oštra lopta u 16, to će sigurno uloviti Lučić. Ali rekoh, u ranoj fazi susreta primjetno je bilo da se Varaždin nije došao ovdje samo braniti. Postojski ovdje čini prekršaj nad Krovinovićem. I tu će malo intervenirati sada sudac Pajač da se situacija primiri. Da, Varaždin se nije došao braniti, a ovo je bilo veliko upozorenje Splićanima. Ovaj udarac Postojskog. 3-0 što se udaraca tiče. A
Ali ovaj je Postojanskog definitivno najopasniji, najkonkretniji. Šarlija gubi loptu i čini prekršaj. Vrlo jednostavno je Mitrovski u stvari tu došao do posjeda kraj Zvonimira Šarlije. A gledamo još jednom i ovaj udarac Postojanskog, otprilike 20 metara. Bila je udaljenost od gola Hajduka. Postojanski će izvesti i ovaj prekid. Ipak neće Postojanski to izvesti. Ostavit će to ljevonogom Mitrovskom. Mitrovski, prizemna lopta i koja prolazi tamo na kraju Šegi, čini se i ili preko noge ili kroz noge. Ovo je uigrana kombinacija Varaždinaca, lijevom nogom Mitrovski na Šegu koji se izvlači. Vidjelo se da su narančasti igrači koji su išli prema naprijed radili blok Mikele u Šegi. Da ostane sloboda na udarcu. Pa, Kalik ide prema njemu. Na kraju aut za Hajduk. Propustio je Livaja loptu, ali tamo nema nikoga. Već samo Oliver Zelenika. Vukčević. Jelenić. Do Zelenike. Jelenić, duga lopta na Šegu koji je došao do skoka. Sigur unatrag, pa je Uremović vratio do Lučića. Rastrčani Varaždinci, dobro pozicionirani na terenu i čini se svakog trenutka vrlo blizu lopti. A ovdje su novi problemi za splitski sastav. Probleme s ozljedom osjetio je Zvonimir Šarlija. Kad kažem novi, mislim na sve ove izostanke koje imaju Splićani inače zbog ozljeda. Mislav Karoglan dobio je sada trenutak, dva priliku porazgovarati sa Krovinovićem i Brekalom i prenijeti im svoje zamisli što trebaju činiti, a i jedan kružok su napravili Postojanski, Vukčević, Jelenić i tamo Lusavec. Vidjet ćemo je li sve u redu sa Šarlijom. Pokazuje na unutarnju stranu nadkoljenice. Ovako laički reklo bi se aduktor. Nadamo se da će sve biti u redu sa stoperom Hajduka, da nije riječ o ozbiljnoj ozljedi. Nikola Šafarić u ovih 20 minuta može biti zadovoljan s izvedbom njegove momčadi na poljudu. Šarlija u međuvremenu sugerira sucu Pajaču da ga pusti natrag u igru. Šire sada ruke i Šarlija i Mislav Karoglan. I sada je dobio napokon Šarlija priliku vratiti se na svoje mjesto u obrani. 22. minuta, Hajduk Varaždin 0-0. Ostaje nam ta greda Postojanskog u 16. kao najozbiljnija situacija u ovoj prvoj polovici prvog poluvremena. Dijalo leti zrakom i nosi loptu glavom. Aba će to pustiti
skroz do Olivera Zelenike. I čini se da neće moći dalje nastaviti Šarlija, jer je već spreman ući u igru s brojem 19 Josip Elez. Šarlija je još uvijek na terenu, Šarlija trči, ali očito je tu ozbiljniji problem s ozljedom. Zaustavit će se sada igra, Šarlija ne može. Šarlija izlazi iz igre. Evo u 23. minuti prisilna zamjena Mislava Karoglana. Ulazi u igru Josip Elez. Nadamo se da će brzo ozdraviti Zvonimir Šarlija i da nije riječ o povredi ozbiljnije prirode. Lijepo je Sigur gurnuo do Brekala, ali Brekalova lopta nije precizna prema desnoj strani gdje je bio Leon Dajaku. Elez. U pravilu i kad bi igrao, igrao bi s klupe. Ako su zdravi i nekartonirani, Šarlija Juremović. Brekalo je lijepo vidio na desnoj strani Mikanovića. Ništa. Minuta. Pokazuje Mikanović prema istoku da se probudi. Ovo je bilo vrlo, vrlo blizu. Prekršaj je napravljen, lopta je za Varaždin. A ovu priliku Mikanovića iz 25. upisat ćemo kao prvu ozbiljniju Hajduka na utakmici. Krovinović je uzao loptu, Brekalo. Brekalu lopta bježi. Vukčević pod prekršajem. Vukčević izborio, Vukčević će i izvesti slobodni udarac. Što se tiče prekršaja, čak 8 prekršaja Hajduka u 25 minuta igre. Mitrovski se sada okrenuo, Mitrovski ulazi u sredinu, prate ga dvojica igrača. Mitrovski uspio dati za Drožđeka, Drožđek točno Lučić u ruke. Domagoj Drožđek, bio je asistent Leonu Belcaru u Varaždinu tijekom vikenda. Evo, spominjali smo ranije da je do sada odigrano 15 međusobnih susreta između Hajduka i Varaždina. Dva puta su Varaždinci slavili, jednom je bilo neodlučeno, a Hajduk 12 puta, od toga 9 u posljednjih 10 dvoboja. Brekalo. Odbila se lopta od Lamine Ba i čini se da će ovdje biti udarac iz kuta. Da, jedno nerezonsko ispucavanje i evo prilike iz kornera za Splićane.
Ide to laganim korakom Josip Brekalo izvesti. Ovakvih situacija nismo imali još na utakmici. Tapša Livaja Eleza po leđima. Zna se da je Elez jedan od targetmena kad su u pitanju udarci iz kuta. Brekalo u 5 metara i to ide preko gola. Upravo na Eleza je išla lopta i Elez je ostao ležati na travnjaku. Vraća se natrag Elez u obranu, da vidimo još jednom. Tu je bilo lagano kontakta između njega i Lamine Aba. Jednog stopera Mislav Karoglan već je morao mijenjati i to upravo Elezom. Ne bi mu sigurno bilo drago da se i još jedan povrijedi. A ovdje je Mitrovski došao do lopte. Postonjski, pritišće ga Kalik s leđa. Kalik radi prekršaj. Prilika je za ubačaj. Ispred gola Lučić, odbio je Lučić loptu. Tu je pokušao Drožek, još nije gotovo na kraju. Belcar blokiran. Čisti Kalik. Zakuhala se situacija pred golom Hajduka. Dobro je završila po domaćine. A ovdje Dijalo radi još jedan prekršaj. Mitar Mitrovski završio je na travnjaku, drži se za glavu. Još jednom gledamo taj sraz i ovaj ubačaj. Lučić nije osvojio tu loptu, odnosno nije ukrotio, bio je prvi na njoj. Ovo je prejaka lopta za Leona Belcara. Moršić je ubacio. Ako karate udarcem prvo je pokušao Drožek, pa onda odmjerenim unutarnjom Belcar. No bez uspjeha. Prejaka lopta za Dajakua. Pola sata igre je za nama na Poljudu. Hajduk Varaždin u četvrtfinalu Supersport Hrvatskog nogometnog kupa 0-0. Belcar uzima loptu, Drožek traži Šegu. I ovo je prekršaj nad Mikeleom Šegom. 10. prekršaj Hajduka. Kon 30 minuta igre. Uremović je napravio takozvani body check. Igor Postonjski izveše prekid. Samo na rub 16 metara će poslati loptu. Evo prilike za udarac Drožeku i ništa na kraju. Još jedna prilika za Varaždin. Još jednom su narančasti bili vrlo, vrlo blizu pogotku. Usudio bih se reći da Hajduk opasno živi. Traju sada i rasprave Varaždinaca sa sucem Pajačom. Vidjet ćemo ovu situaciju još jednom. Drožek je potegnuo.
Vratnica, Lučić, vani. Nevjerojatno. Ali čini se da tu traje i provjera nečega što je uslijedilo vjerojatno nakon udarca Drožeka. Da, traje komunikacija Igora Pajača sa VAR sobom. A u VAR sobi su Ivan Vučković i Vedran Đurak. Razgovor je i Pajača sa kapetanima, Postoljskim i Livajom. Vjerojatno im daje i informacije što se točno provjeravalo. Nastavila se igra dalje. Potencijalno igranje rukom je tu bilo u pitanju. Na kraju ništa od toga. Lamine Ba tu pokušava očistiti već s druge strane. Lopta je ostala u 16-tercu. Brekalo. Sigur. Kalik. Kalik poslao jednog igrača u prazno. Krovinović. I tu ide Kalik. I Kalik je ušao oštro u igrača Varaždina. I Kalik ide u bilježnicu suca Pajača. Žuti Kaliku. Pokupio je Lusavca. Anthony Kalik. Posljednjih nekoliko utakmica Lusavcu se otvorio prostor u prvih 11 odlaskom Elezija i neigranjem Marina Pilja. I objeručke je taj mladi igrač Varaždina, produkt domaće akademije. Objeručke je prihvatio tu minutažu koju mu je dao trener Šafarić. Mitrovski uspjeva spasiti loptu. Vukčević ušao u sredinu. Točno u Dijaloa. Uremović. Traži Krovinović loptu, nije mu dao Mikanović, već je odlučio vratiti unatrag. Elez prema Dijalou, dubinska lopta, Dijalou 16, pokušao je ubaciti, bit će udarac iz kuta za Hajduk. Jelenić je to blokirao. Ulazimo u posljednjih 10 minuta prvog polovremena, 0-0. Evo još jednom gledamo ovu situaciju koja se provjeravala. Je li bilo igranje rukom Nike Kristijana Sigura ili ne? Procjena je da nije bilo kažnjivog igranja rukom. Brekalo će izvesti i ovaj korner. Brekalo u 5 metara, Zelenika leti zrakom i boksa loptu do Mikanovića koji je ostao kao posljednji igrač u bijelom dresu. Nastavlja se dalje napad Hajduka. Traži se prostor za novi ubačaj. Mikanović. Za malo previsoka lopta, no još nije gotovo. Livaji skinuta s noge. Praktički lopta, no tu je Dijalo. Dijalo prolazi kraj Vukčevića i bit će novi udarac iz kuta. Postoljski je to odbio u novi korner. Treći udarac iz kuta, treći s ove strane, odakle će ga ponovno po treći puta izvesti Brekalo. Brekalo ponovno u gužvu, tamo je Dijalo bio ispred Zelenike. Zelenika još jednom to uspio boksati. Mikanović do Brekala, koji ima prostora namjestiti se na desnu. Brekalo ubačaj novi u sredinu, još jednom su to izbacili Varaždinci. Ovaj udarac odlazi daleko, daleko od okvira gola. Leonda Jaku. Jednom se pokazao kao pravi jackpot Leonda Jaku ove sezone protiv Varaždina. Zabio za pobjedu u prvom međusobnom
susretu odigranom u Varaždinu, još tamo u prvom dijelu sezone. 2-1 je tada slavio Hajduk. Krovinović Dajaku, a Belcar je zabio za Varaždince. Lamine Ba je došao do lopte ispred Kalika. Belcar, i tu je prekršaj napravio Krovinović. Vidjeli smo još jednom tu situaciju. Moršić izvodi slobodni udarac, šalje dugu loptu naprijed. Drožđek prvi na odbijenoj lopti. Mitrovski. Lusavec pod pritiskom, aut za Hajduk. Ali sve je vraćeno već do zelenike. Mitrovski prenosi. Jalo će stići tu loptu prije nego što izađe u aut. Mikanović. Drožek ga zaustavlja, Belcar uzima loptu. Belcar i dalje s igračem na sebi, puštena prednost. Vrlo dobru rolu u prvom poluvremenu igra Leon Belcar. Šego mijenja stranu, tamo je Drožek. Drožek i dalje, ubačaj Drožeka, lopta odlazi u golaut. Spominjao sam ranije da je Varaždin samo dva put uspio pobijediti Hajduk i jednom odigrati neodlučeno ovu prošlome kolu. Zanimljivo da u svakom od tih susreta koji je pozitivno ili neutralno završio za Varaždin je svoje prste imao Domagoj Drožek, ili s pogocima ili s asistencijama. U 2020. stigle su obje pobjede Varaždina. 4-2 u Varaždinu, asistencija Drožek, 3-2 ovdje na Poljudu. Dva pogotka Drožek. Brekalo, utrčava u sredinu Krovinović. A Brekalo šalje loptu u aut. Još 5 minuta plus sudačka nadoknada u prvom poluvremenu. Tu je došlo i do sudara Brekala i Belcara. Ali sve u redu s krilnim igračem Hajduka. Mikanović vraća do Eleza. Lučić. Bilo je pitanja hoće li Lovre Kalinić braniti umjesto Lučića, s obzirom da je riječ o kup susretu. Međutim, Lovre Kalinić je u problemima s virozom, pa nije ni u zapisniku za ovaj dvoboj. Već je kao priču Brekalo u sredinu. I tamo je lopta preskočila sve. I došla je do Krovinovića. Krovinović ponovno vraća loptu. Livaja je to gurno u sredinu. Još nije gotovo. Prilika je za Dijala i gol. 1-0 vodi Hajduk, 42. minuta. Puno glavometa i na kraju Ismael Dijalo zabija. Idemo to još jednom vidjeti, udarac iz kuta, tu Boršić nije uspio očistiti. Livaja vraća loptu, pa onda je Jelez i pobjegao je Dijalo. Tri osvojena skoka za igrače Hajduka, to je previše u 16-tercu da ne bi se izrodila ovakva situacija kao što se to upravo dogodilo.
Pogodak vrijedi, idemo dalje. Teško prvo poluvrijeme za igrače Hajduka, nisu dolazili previše do prilika protiv Varaždinaca. Tamo u 25. minuti imamo situaciju Mikanovića kad je opalio pokraj gola. I onda sve do ove prilike, do ove situacije nakon kornera i ovog glavometa. Ništa od Spličana, a sada se nalaze u prednosti. I evo prilike iz kontre za Hajduk. Ide lopta do Livaja, Livaja se pokušava okrenuti. Livaja i dalje. Baga je preuzeo, odložio je Livaja na stranu, ide novi ubačaj u peterac. Kalik je pokušao glavom i obranio se Varaždin koji sada opasno živi i teško diše. Označeno zaleđe. Ulazimo u posljednju minutu regularnog dijela prvog poluvremena. Prekalo je osvojio loptu. Šokirao je ovaj pogodak Varaždince koji su odigrali dobro prvo poluvrijeme. Dva put tresli okvir Lučićeva gola. A ovdje Kalik napravio prekršaj i upozorit će ga sudac Pajač da ne radi to. Gledamo još jednom ovu situaciju. Da, tu je sve čisto. A ko zna, možda dobijemo i VAR komunikaciju ove sudačke odluke u idućim danima kako je sve krenulo. Ali dobro. Lošu šalu na stranu, nastavljamo dalje. I ovdje prekršaj nad Mitrovskim dosuđen. Širi ruke Elez u nevjerici prema sucu. Pajaču iskočila je cijela Hajdukova klupa, tamo puno posla za četvrtog suca. Tonija Dadića. Ovdje je najopasnije bilo to što je lopta direktno u lice pogodila Mitrovskog. Malo ga je sleđa pogurnuo Eleza. Mitrovski će sam izvesti ovaj prekid. Dvije minute sudačke nadoknade. Obranili su se Spličani. Elez glavom čisti Lusavec. Ponovno Lusavec, ali lopta na kraju dolazi do Krovinovića. Krovinović i dalje, Dajaku je ispred njega. Evo lopte do Dajakua, puštena prednost. Dajaku pada, Krovinović, Krovinović zaustavljen. I slobodni udarac za Hajduk. Žuti karton za Jelenića. Na polovici smo sudačke nadoknade. Bilo je tu nekoliko uzastopnih situacija koje je pustio sudac Pajač s obzirom da je Spličanima ostajala lopta u nogama. Na kraju je vratio prekršaj, odnosno dao prekršaj. Dobio je po nogama Krovinović, a Jelenić žuti karton. Krovinović će sam izvesti prekid, namjestio je živi zid za svaki slučaj Oliver Zelenika. Desna noga Krovinovića. Četiri igrača u živom zidu. Možda i posljednja prilika za Hajduk da eventualno i podeblja prednost u oči predaha. Krovinović 2-0! Kakav povratak Krovinovića! Akcija je krenula od njega, iznudio je na kraju prekršaj i onda desnicom matirao Varaždince. Sjajna završnica prvog poluvremena za Hajduk.
Sjajno je to pogodio Hajdukov veznjak i to je to što se tiče prvog poluvremena. Kakva završnica, 42. Dijalo 1-0. I s istekom druge minute sudačke nadoknade Filip Krovinović precizno gađa iz slobodnjaka za 2-0 i lijepu prednost Spličana u oči predaha. Idemo na reklame. Čekamo još uvijek izlazak prvotimaca jedne i druge momčadi na travnjak Splitskog Poljuda. Za sada se još uvijek pričuvni igrači zagrijavaju, a jedino se Lokas Pukštas preslači na klupi Hajduka, tako da bi on trebao ući na početku drugog dijela. Za sve vas koji ste se kasnije uključili, podsjetnik da je već jedno morao prisilno mijenjati Mislav Karoglan u prvom poluvremenu, kada je umjesto ozlijeđenog Šarli u 23. minuti ušao Elez. Izlaze Varaždinci, teška koraka, natrag na poljudski travnjak. Dotukla ih je ova završnica prvog dijela, vrlo dobrih 40 minuta. Varaždina uz dva put pogođen okvir gola. Ali onda je uslijedio Dijalo u 42. glavom i Krovinović lijepo iz slobodnjaka direktno u sudačkoj nadoknadi, što bi se reklo sa zvukom sirene, zabija za 2-0. Vidjet ćemo umjesto koga će ući u igru Lokas Pukštas. A čini se da kod Varaždina neće biti promjena uoči početka drugog poluvremena, da će biti identičnih 11 igrača kod Nikole Šafarića, koji su i krenuli s ovim susretom. Kažem, vidjet ćemo uskoro umjesto koga će ući Lokas Pukštas, zato što nam još nisu ni igrači Hajduka istrčali na travnjak. Čini se da će to, evo sad dobijamo informaciju, čini se da će to biti Antoni Kalik, koji je požutio u završnici prvog poluvremena i nakon toga imao još nekoliko situacija koje su možda bile i upozoravajuće za trenera Karoglana da kartoniranog igrača izvadi iz igre. Lokas Pukštas ostao je na klupi uoči početka ovog dvoboja. Nekako u svim tim rotacijama je Mikanović ušao u prvih 11, što je gurnulo Sigura u sredinu, pa je Pukštas preselio na klupu. Sada će se to eto promijeniti. Kod Varaždina za sada sve identično i situacija koja ne izgleda dobro za goste iz baroknog grada. Sve se raspalo kao kula od karata u par minuta nakon odlične prezentacije. Prvi puta Varaždin se našao u četvrtfinalu Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. Često je bio žrtva ovih velikih klubova u osmini finala, prije svega Rijeke, koja ga je tri puta izbacivala s 2-1. A s druge strane, Hajduk je postao s ovom utakmicom prvi hrvatski klub koji je stigao do jubilarne brojke od 30 nastupa u četvrt završnici Hrvatskog nogometnog kupa. A ovo je 33. izdanje ovog prestižnog natjecanja. 21 puta Splićani su prošli dalje u poluzavršnicu, a 8 puta ispali. Vratili su se igrači Hajduka natrag na travnjak, izlaze i suci. Nemoj biti samo dio navijačke statistike. Iskoristi priliku, složi svoj listić i odigraj uživo na Supersport.hr. Igraj i gledaj Supersport Hrvatski nogometni kup uživo. Pukštas Kalik. Sada je i službeno potvrđena ova zamjena. Vidjet ćemo što će nam donijeti nastavak, dakle, u stvari veznjak za veznjaka. Sve je tu poprilično jasno. Čeka se još samo početni zvižduk sudca Pajača koji se upravo dogodio. Postojnski poslao Krovinovića u prazno odmah na startu drugog dijela. Jedna visoka lopta koju je i vjetar počeo lagano vraćati.
Surio, ovako u razgovoru na poluvremenu kolege su dobacile da je možda čak i Splićanima smetao taj vjetar koji nije dao duge lopte da se odigravaju prema tom sjevernom golu poljudskog stadiona u prvom dijelu. Vidjet ćemo što će donijeti drugo poluvrijeme. Lijepo je tu Belcar se izvukao i dao loptu do Drožeka. Drožek zapeo u gustom prometu uz out liniju. No, vratila mu se lopta. Lusavca je orobio Krovinović i žuti karton za veznjaka Varaždina. Odmah u prvoj minuti nastavka. Uremović, Mikanović, Brekalo je ušao u sredinu, Brekalo prema Dijalu, Dijalo ima prostora za ubaciti loptu prema Livaji, to ide. Na kraju cijele priče, bit će out. Izvešće ga Dijalo. Prema Livaji, očistio je Postonjski, dijalog glavom na Livaju. Prilika Brekalu možda za ubačaj, ništa od toga jer je Vukčević kraj njega. Puno je tu igrača na malome prostoru, ali Brekalo se tu jako vješto izmigoljio s loptom u nogama. Sigur se okreće oko Belcara, Sigur i dalje. Dosta je to zgusnuto u sredini. Završio je Sigur na travnjaku, a lopta je kod Dijala. Brekalo. Brekalo prema Mikanoviću, presječeno, dobra namjera Josipa Brekala i prilika sada za Varaždin da se izađe prema naprijed, ali ova lopta je išla Drožeku iza leđa. Evo sada prilike za odgovor Hajduka, Dajaku, Dajaku, ovo je bilo blizu. Da, vidimo to iz više kuteva. Da, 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 zaista blizu. Sad je li bilo namjerno ili prešla preko noge. Sve u svemu prva ozbiljna situacija u nastavku za Hajduk. Krovinović. Mikanović. Dajaku. Dajaku napada. Dajaku u 16. Traži prostor za ubačaj i iznudio je udarac iz kuta. Prekidi su se pokazali kao dobitno oružje za Hajduk u prvom poluvremenu. Prvi pogodak pao je nakon glavometa koji uslijedio po udarcu iz kuta za Splićane, a drugi je pao direktno iz slobodnjaka. Brekalo izvodi ovaj korner, kao i inače. Brekalo u gužvu i je li prešla preko crte ili nije? Nastavlja se igra dalje, ostaje 2-0. I još jednom Hajduk opasan iz kornera. Vidjet ćemo tu situaciju sigurno još nekoliko puta. Mitrovski zaustavljen prekršajem. Ajmo mi to vidjeti još jednom. Livaja je gađao i tu je, čini se, lopta dirala crtu. Da, mora punim obujmom lopta preći preko linije da bi bio pogodak. Ali nastavlja dalje Hajduk napadati. Mikanović, novi ubačaj, ovaj puta prema Krovinoviću. Thank you.
još jednom iz ovoga kuta gledamo ovaj udarac Marka Livaje. Dva puta su Varaždinci tresli okvir gola u prvom poluvremenu. Evo sada i Hajduk u drugom. Jednom za sada. Boršić. Pa Postonjski. Boršić prema Lusavcu. Lusavec ostao bez lopte. Krovinović. Uspjeli su to popraviti Varaždinci. Drožek. U sredinu Drožek prema Lusavcu. Lusavec ima desno Mitrovskog. Mitrovskom iza leđa ulazi Vukčević. Vukčević može ubaciti. Ide to na drugu vratnicu predaleko od Drožeka. Ali stiče to Drožek. Prilika možda za njegov ubačaj. Drožek u 5 metara. Udarac pokraj gola. Dimitar Mitrovski. Trese se mreža, ali s vanjske strane. Uremović. Uremović poklanja loptu Varaždincima. Belcar. Belcar gađa u blok. Tamo je Šego ostao sjediti na travnjaku. Šireći ruke, ali igra se nastavila. Tu je Belcar pokušao provući loptu kroz noge, ali slab je to dobitak. Ako se lopta ovako izgubi, onda je trebalo dugo da se prenese posjed na i polovicu Varaždina. Sada gledamo jedan period malako divlje igre. Drožek ubačaj, nije to najbolje očistio Pukštas, ali popravio je Dijalo. Krovinović prema Pukštasu, koji neće stići do te lopte. Drožek. Drožek ljevicom, blokirano. Pokušao je ubaciti Domagoj Drožek. A ovdje je Antonio Boršić završio na travnjaku. Nakon što je pokušao ispucati loptu. Sugerira Boršić da je to bio nezgodan udarac, ali da će nastaviti dalje. Tu smo vidjeli situaciju u kojoj je Boršić dobio nešto ranije po nogama. Lusavec. Vraćeno do Jelenića. Ba. Ide Livaja prema njemu. Boršić. I tu će Lusavec vratiti do Zelenike. S četvoricom igrača. Pritisak radi Hajduk. Dijalo je otišao prazno. I lopta je kod Varaždinaca. I prekršaj. Slobodni udarac za goste. Mitrovski je tu bio prava napast. Dijalo je na kraju učinio prekršaj. Vukčević će izvesti ovaj slobodni udarac. 10 minuta igre za nama u nastavku.
Pokušavaju od noge do noge Splićani preseliti igru na varaždinsku polovicu. Tu je puštena prednost bila suca Pajača. Dosta to sada mirnije, opuštenije u nastavku. Bez grča izgleda kod Hajduka. Duga lopta prema Livaji koju je uspio primiti. Livaja poteže lijevom kraj gola, ali označeno i zaleđe. Postoljski. Pritisnut s leđa Postoljski, prekršaja nema. Ali teška lopta za Dajakua. Tražio ga je Brekalo. Sada moram priznati da je i pojačao vjetar u Splitu. To sigurno i utječe na igru, pogotovo na visoke lopte, a ovdje Belcar s loptom po podu ide prema naprijed i ostaje bez nje. Nezadovoljan je Šego što ga nije pokušao pronaći Belcar prije toga, ali već idu Splićani u tranziciju. Uremović je otišao dosta visoko. Evo mu lopte, pa on to šalje do Dajakua. Vraća se Uremović natrag na svoju stopersku poziciju. Mikanović. Elez. Sigur pa Dijalo. Krovinović. Krovinović prema Livaji. Za malo prejaka lopta za Marka Livaju. Lijepo se Krovinović riješio svog čuvara, našao prostor za uputiti loptu prema Livaji. Biće uskoro i zamjena višestruka kod Varaždina. Kad kažem višestruka, mislim na to da će tri igrača ući u igru. Jurica Poldrugač, David Mištrafović i Niko Domjanić. Šego. Šego pada, prekršaja nema. Vukčević uzeo loptu, ali i ona mu bježi, otkazuje poslušnost, već pukštasto daje do Dajakua. Mijenjače i Splićani. Priprema se dvostruka zamjena kod Hajduka, a Dajaku je na rubu 16 terca. Vraćeno do Sigura, pa Krovinović. Dajaku. Udrože ka Dajaku. Tamo je pokušao Livaja doći do lopte kraj Vukčevića. Mitrovski i Dijalo. Ne da Dijalo Mitrovskom da očisti tek tako. Dijalo završio na travnjaku, igra se dalje. Postoljski. Mijenjaju stranu gosti. Hita Drožek tamo uz lijevu out liniju ima prostora. Domagoj Drožek kojem ide lopta. Drožek, Drožek, čupa Lučić. Ide lopta u korner, točno sat vremena igre je za nama. Protegao se Ivan Lučić nakon ovog udarca Domagoja Drožeka. E sad, dok vi gledate ovo, sprema se redaljka od pet izmjena kako stvari stoje. Mištrafović ulazi u igru, ulazi Domjanić, ulazi i Poldrugač. Mištrafović.
Izašli su Šego, izlazi i Domagoj Drožek koji je upravo imao ovu situaciju koju je zaustavio Lučić. A izašao je i Lusavec. Pričekat će Splićani sa zamjenom dvostrukom. Čeli je lopta, lopta je za Hajduk i sad je prilika da se obavi ta dvostruka zamjena kod Splićana. Jasin Benrau i Laslo Kleinheisler ulaze u igru. Josip Rekalo izlazi, ulazi Laslo Kleinheisler. Peti nastup za Brekala u dresu Hajduka. A izaći će i Dajaku, ući će Benrau. Ostalo je još otprilike pola sata. Kakva sada pogreška. Presječena lopta Lučića. No odbila se u goal out. Svježi, odmorni, Niko Domjanić je tu bio. Upozorenje da još nije gotovo. Iako Hajduk ima lijepu prednost. Gotovo 15.000 gledatelja na tribinama. Službena je brojka koja je upravo obznanjena dok smo gledali kako je to Domjanić išao presjeći loptu Lučića. Krovinović prema Pukštasu. Ide lopta u goal out. Hajduk je bolje otvorio drugo poluvrijeme. Bio je tamo pokušaj Dejakova u 48. i Livajna Greda u 50. Ali u posljednjih par minuta imali su i Varaždinci dvije prigode. Drožđek, Lučićeva obrana i ovo što je Domjanić u stvari isprovocirao sa svojim trkom. Aut je za Hajduk i Mikanovića. Mikanović prema Kleinheisleru. Evo prilike, kombinacija Livaja Kleinheisler 3-0. 64. minuta. Tek što je ušao u igru, Laslo Kleinheisler zabija. I još jednom prekid, ovaj puta out. Mikanović na Kleinheislera, dupli pas s Markom Livajom. I ode Hajduk na velikih, ogromnih 3-0. Za igrača s brojem 30 na leđima. Uskoro će i 30 godina Laslo Kleinheisler, a ovo mu je prvi pogodak u bijelom dresu. Sada su već neke stvari jasnije. Zaista Hajduk ima ogromnu prednost u ovim trenucima protiv Varaždina od 3:0 i već sada možemo se usuditi reći ovih 25 minuta do isteka 90. da Splićani mogu lagano gledati i prema polufinalu.
Lokomotiva je jedini do sad poznati sudionik poluzavršnice. Sutra ćemo doznati još dva kluba koja će ući među četiri najbolja. A ovdje je sviran prekršaj i slobodni udarac. Duel Mištrafovića i Sigura. Ždrijeb polufinala bit će u ponedjeljak u 12 sati. Tada će svi oni koji prođu doznati svoje protivnike. Zelenika namješta dvojicu živi zid. A tamo je Yasin Benraou jedini ostao kod lopte. Benraou, 5 metara, 4-0. 6-9. A mi smo tek na polovici drugog dijela. Ali nevjerojatno kako je to sve izgledalo nakon 30-ak minuta igre. 0-0, Greda i Vratnica Varaždina. I onda je krenulo u završnici prvog dijela, nastavilo se u drugom i Splićani traže još kazneni udarac. 69. minuta. Dobit će priliku Splićani iz bijele točke. Idemo to vidjeti još jednom. Tu je Pukštas ušao u 16. Išao je Lamine Ba prema njemu. Amerikanac je pao, a pokazao je sudac Pajač na bijelu točku. Ide zamjena u međuvremenu. Ući će u igru s brojem 99 Filip Čujić umjesto Dine Mikanovića. Žuti karton dobio je David Mištrafović u međuvremenu, vrlo vjerojatno zbog prigovora. A evo prilike Marku Livaji da zabije peti gol. Ali bit će i zamjena kod Varaždina. Izlazi Lamine Ba, a ulazi Lukaš Karičić. Škaričić često korišten na poziciji desnog beka kao alternacija kod trenera Šafarića i prije toga kod trenera Kovačevića. A ovdje čini se traju i razgovori suca Pajača sa VAR sobom. Vidjeli smo to još jednom. Došao je tu Pukštas prvi do lopte. Krenula je sada i velika bakljada na sjeveru. Dok se čeka konačna odluka, hoće li biti kazneni udarac ili ne, hoće li sudac Pajač ići možda i gledati to na VAR monitor ako ima potrebu za tim ili ne. A Marko Liva strpljivo čeka. Odlaze Varaždinci izvan 16-terca. Marko Livaja namješta loptu na bijelu točku. Znači, to će biti to što se tiče kaznenog udarca. Sada je i vjetar donio ovaj oblak dima sa sjevera. Livaja i ući će na kraju u mrežu. Ući će lopta na kraju u mrežu. 5-0. Thank you.
Bio je blizu Oliver Zelenika, ali nije uspio zaustaviti ovaj udarac. U onom svom klasičnom stilu umalo da stane i onda opali prema golu. Marko Livaja zabija. Kako stvari stoje, ostalo nam je još revijalno ispratiti završnicu ovog dvoboja. Ali evo prilika možda za Varaždince da postignu počasni pogodak, daleko od toga, bit će udarac iz kuta. Izvešće Mitrovski, korner. Mitrovski u 5 metara, tamo je sigurno bio. Čini se na toj lopti. Tako da će biti udarac iz kuta s kontra strane. Za goste. Jer je to Postoljski izveti. Postoljski u gužvu, izbačeno van, još jedno vraćena lopta pred gol Lučića. Postoljski na drugu vratnicu, Lučić leti zrakom i hvata tu loptu. I Lučić je izašao na kakvih 30 metara od svog gola. Prekršaj, slobodni udarac za Hajduk. Kad već hoće igrati s nogom Lučić, vraća mu se lopta. Pada Mitrovski, slobodni udarac za Varaždin. Postoljski i Vukčević kod lopte, čini se da će to izvesti kapetan Varaždina. Lopta u gužvu i na kraju će to biti samo ispucavanje za Ivana Lučića. Uzet će ovu loptu Zelenika. Aut za Varaždin.
Traži se naprijed Marko Livaja, bit će out za goste. Već možemo lagano pričati o tome što čeka jedne i druge za svega par dana kada nam slijedi 25. kolo Supersport HNL-a. Hajduk ostaje u Splitu, dolazi Istra na Poljud. Subota, 17 sati 10 minuta, a u nedjelju od 15 sati Varaždin gostuje na Rujevici protiv lidera prvenstva Rijeke. Krovinović prema Livaji koji je bio u zaleđu, ali nije lopta došla do njega pa se nastavlja igra dalje bez prekida. Sada se i ovakve situacije najnormalnije događaju s obzirom da je utakmica u potpunosti izgubila natjecateljski ritam. Splitska fešta je već odavno počela jer sve je jasno da će Hajduk u polufinale. Ono što je zanimljivo za reći, evo, treća utakmica ove sezone u kupu za Hajduk, 6-0 protiv Omladinca iz Gornje Vrbe. Na startu ove kampanje u kupu 2-0 protiv Jadrana iz Ploča. Evo sada 5-0, a ovdje Pukšta su zaleđu. Dakle, u te tri utakmice nije primio Hajduk pogodak, ova je treća u tijeku. Žuti karton sada je zaradio Marko Livaja. Jer se nije htio maknuti od lopte. Ovako, rekao bi se jedan nepotreban žuti karton, ali ako se to ikome može tolerirati, onda je to Marko Livaja. Evo žutog kartona za Eleza. Ušli smo u posljednjih 10 minuta ovog dvoboja. Povukao je Belcara i Josip Elez. Udaljeni su igrači na propisanu udaljenost u živom zidu. Tu su dva potencijalna izvođača. Onako nekako češće očekivati Postojskog da će gađati. To je učinio točno u Lučića. Nakon 10 godina dočekali smo, odnosno vjerojatno ćemo dočekati da netko izgubi s 5 pogodaka razlike u četvrt finalu Supersport Hrvatskog nogometnog kupa. U sezoni 13-14 tada je Dinamo pobjedio s 5:0 Hajduk u prvoj utakmici četvrt finala. A ovdje Lučić stiže na vrijeme do lopte. A u ovoj fazi natjecanja rekordnu pobjedu ima Rijeka, sezona 2005-2006 protiv Vinogradara, 8:0.
Još su dva puta završavale utakmice 6-0 u četvrtfinalu. Slaven Zagreb, sezona 06-07 i u onom premijernom izdanju Hrvatskog nogometnog kupa 92. kad je samo 7 klubova i sudjelovalo u njemu, Hašk Građanski, to bi vam bio današnji Dinamo, je slavio sa 6:0 protiv Rovinja. A inače i Hajdukova rekordna pobjeda u četvrtfinalu kupa je 5:0 protiv Hrvatskog dragovoljca u sezoni 2000-2001. godina. Kad se krene ovako, o podacima, o brojkama, onda je sve jasno što se događa na terenu. A ovdje Čujić izašao sam pred Zeleniku i ništa od ovoga. Marko Livaja ga je proigrao. Ostaje 5-0. Nedavno je Čujić postigao svoj prvi enac u Hajdukovom dresu u prvenstvu, a sada je dobio priliku zabiti još jedan, no ništa od toga. Zamjena kod Varaždina, Boršić izlazi, Nekić ulazi. Varaždin je do četvrtfinala stigao tako što je izbacio Grobničan i Istru, s to da je Grobničan nižaligaša izbacio nakon raspucavanja s bijele točke. 0-0 je bilo dok se igralo, a Nekić je bio taj koji je zabio pogodak s bijele točke za prolazak dalje, odlučujući. Ben Rau između dvojice. Ostao bez lopte i na kraju će biti ispucavanje za Zeleniku. Nekić do Zelenike. Krovinović. Ne zabija često Filip Krovinović ove sezone, ali kad zabija, to je isključivo protiv Varaždina. A ovdje Domjanić ide prema naprijed. Domjanić će ostaviti na stranu do Jurice Poldrugača. Poldrugač ulazi u 16. Poldrugač i na kraju ništa. Obranili su se Splićani, ostaje Poldrugač ležati izvan granice igrališta. Ali čini se da će sve biti u redu s igračem Varaždina. Tu je došlo do sudara između njega i Sigura. Da, rekao smo Krovinović, 3 pogotka ove sezone. Varaždinu u 6. kolu, Varaždinu u 15. kolu ovdje na Poljudu. I večeras. Još malo manje od 5 minuta plus sudačka nadoknada. S obzirom na utakmicu u prvenstvu koja se odigrala u Varaždinu prije par dana, koja je završila bez pobjednika sa puno repova i na posljedku i puno postupaka otvorenih po novome. Ovakva jedna predstava nakon teškog ulaska u susret sigurno daje krila Splićanima pred nastavak borbe u Supersport HNL-u, ali i u Supersport Hrvatskom nogometnom kupu. Ovdje prekršaj nad Škaričićem. Napravio Čujić. 22 prekršaja Hajduka na utakmici, svega 7 Varaždina. A Škaričić i dalje sjedi na travnjaku. Nastavlja se igra dalje.
Poldrugač otjeran, ali Poldrugač je uspio lijepo podvaliti loptu. Ništa na kraju od ovog ubačaja u sredinu koji je uputio David Mištrafović. Bukštas, Čujić. Sigur je na desnoj strani otkako je izašao Mikanović iz igre. A Čujić ubježi lopta u aut. Škaričić će izvesti aut. Kratko do Mištrafovića. Pokupit će ovu loptu sigur. Livaja. Dao se Livaja u trk. Lopta iza leđa Pukštasa i Čujića. Tamo još od finala Kupa 2022. kada je Hajduk pobjedio Rijeku. Ovdje na Poljudu 3:1, Splićani nisu igrali utakmicu Kupa pred domaćom publikom. Evo, nakon toliko vremena, na lijep način su domaći navijači odgledali jednu Kup utakmicu. Sada se zaista igra polagano, da se polakše ne može igrati na terenu, kao da, ne kao, nego sigurno da jedni i drugi čekaju samo posljednji zvižduk sudca Pajača. Drže Varaždinci loptu u svojim nogama i ponovno je vraćaju do Zelenike. Uskoro ćemo doznati kolika će biti sudačka nadoknada. Dobio ovim trenucima informaciju četvrti sudac Toni Dadić, pa je otišao po svoj semafor. A dok pratimo njegovo kretanje, išla je lopta prema Poldrugaču. Poldrugač u borbi sa Sigurom. Sigur je sačuvao loptu. Krovinović. 2 minute sudačke nadoknade. Bilo je tu i dužih prekida, ali neke stvari jednostavno nema smisla više produžavati. Pa da jednom vidimo i upotrebu zdravog razuma u ovakvim situacijama. Klein Heischler ostaje bez lopte i to je prekršaj. Ovaj pogodak neće vrijediti. Već je 30 sekundi sudačke nadoknade prošlo. Idemo to još jednom vidjeti. Lučić do Klein Heischlera. Mitrovski mu je uzeo loptu. I to je bio prekršaj na nogama. Klein Heischler, već je prošla ta jedna od dvije predviđene minute sudačke nadoknade. Kreću Splićani u jedan od posljednjih napada na utakmici. Upravo Klein Heischler daje loptu do Dijala. Livaja. Livaja i Čujić, pokušaj suradnje.
počela je i pjesma Večeras je naša fešta. U kratkim intervalima od par minuta Hajduk je slomio Varaždin 42. pa 47. računajući da je bila sudačka nadoknada prvog dijela dvije minute, a imamo tu priliku vidjeti možda još jednu situaciju pa da Pukštas ništa od toga. Da, 42. pa 47. pa onda u drugom poluvremenu 64. 67. i u 69. je bio kazneni udarac. Reklo bi se dva puta po pet minuta bilo je dovoljno Hajduku da petardom počasti Varaždinu četvrtfinalu kupa. To bi bilo to što se tiče ovog okršaja i službeno označen kraj dvoboja. Hajduk je prošao u polufinale Supersport Hrvatskog nogometnog kupa s velikih 5:0 protiv Varaždina. Idemo na reklame.